Jasno je prema tome da bi, ako ljudi ne bi bili obuzdani strahom od kazne koju nameće zakon, ne samo zajednica, već također cijela ljudska rasa bila uništena. Jedini način za otklanjanje ovih zala je putem ispravnog korištenja slobodne volje u duhovnim stvarima, a to je da se podložiš Kristu kao gospodaru. To je jedino ispravno korištenje slobodne volje. Kojem ćeš se gospodaru podložiti? Ako se nisi podložio Kristu, a dva su gospodara, onda si dalje podložan Sotoni, i to zato što u tebi vladaju dvije paklene ljubavi i ne možeš ući u kraljevstvo, jer te samo žudnja za vlašću priječi da mu se podložiš, i naravno žudnja da prekomjerno i nekontrolirano i nepotrebno uživaš materijalna bogatstva, a kršćanstvo traži da daješ i da se žrtvuješ za druge. Zato vam se ljudima ne mili kršćanstvo. Oni hoće ostati u uređenju svog dnevnog boravka. Ne mili im se ni podlaganje, ni uređenje, ni zajednica, ni vodstvo, zato što žele biti sami svoji gospodari. Ja vam kažem, na njihovu propast. Zato vam je crkva dobra, naravno, ako netko tamo zna i razumije, zato što pokaže kakav si. Jer tamo uđeš odmah u kontakt s onima koji ti se ne sviđaju, tebe se traže stvari koje ne želiš činiti, ali to nešto govori o tebi. Ako se traži ono što riječ Božja očekuje.